nekad mi znaju ljudi ispovijedati, pogotovo mladi ljudi, kao družio sam se s ljudima koji nisu dijelili moje životne vrijednosti, moje kršćanske vrijednosti, družio sam se ljudi koji ne idu u crkvu, družio sam se s ljudima koji ne idu u crkvu, zalazio sam na mjesta gdje su ljudi koji ne vjeruju u Boga. Ja mislim da mi te stvari trebamo raditi. Na kraju krajeva Isus je radio te stvari. Isus prozivali farizeji, pismoznanci upravo zbog toga jer se družio s grešnicima. Se družio s ljudima koji su bili na rubu društva, s prostitutkama i javnim grešnicima. Ono što je važno, a to je kad mi idemo na takva mjesta, kad mi idemo u takva društva, a to je da ne izgubimo naš identitet. Evo, da dolazimo s onim što jesmo. I to je, evo, da imamo na srcu taj evangelizacijski duh, a to je onaj koji Sveti Pavao kaže, jao meni ako ne propovijedam evanđelje. To jest, jao nama ako i u tom trenutku ne svjedočimo ono što jesmo. Ići u takva društva, ići među takve ljude. Meni je to stvarno uvijek izazovno. Jer stvarno prekrasno je kad nekome razbijaš stereotipe o crkvi, o ljudima iz crkve, o vjernicima, da nismo mi tu neki čudaci, ajmo reći neki mlakonje, neki pod navodnicima papci. Nego smo ljudi koji žive slične dinamike, slične borbe, slične strahove, ali evo imamo jednu snagu više, a to je vjera u Boga i bez koje za nas katolike ništa drugo nema smisla. Ne? Tako da mislim da trebamo dati takvu sliku ljudima koji su negdje na margini, koji nisu u crkvi. Evo, da nam je stalo do njih, da su nam na srcu i da nas Isus na poseban način poziva da idemo među njih.